krunici, o krunici. Papa Hadrian VI je rekao, krunica je bičevanje đavla. Sveti Dominik je rekao, jednog dana putem krunice i škapulara Gospe će spasiti svijet. Gospa je blaženom Alanu de la Rocheu rekla, sve što tražite od mene dobit ćete moljenjem krunice nakon svete žrtve mise. U crkvi nema ničega što bih voljela poput krunice. Blaženi Alan de la Roche, ako ustrajete na moljenju krunice, to će biti najvjerojatniji znak vašeg vječnog spasenja. Sveta krunica je skladište bezbroj blagoslova. Sveti Bartolongo tvrdi, krunica je Mariji najdraža molitva, najobljubljenija među svecima, najčešća među narodom. Krunica je obdarena od Boga divnim čudesima, obogaćena od Gospe najvećim obećanjima. Sveti Ljudevit Montfortski, onaj tko svakodnevno moli krunicu, neće nikada zalutati. Usrdno vas molim u ljubavi koju imam za vas u Isusu i Mariji, molite svaki dan krunicu. Vi ćete u svom smrtnom času blagoslivljati dan i čas kad ste mi povjerovali. Svatko koji moli krunicu nikada neće postati heretik ili od đavla zarobljen. Kad je sveta krunica dobro izgovorena, ona daje Isusu i Mariji više slave i zaslužnija je od bilo koje druge molitve. Ako krunicu vjerno molite do smrti, uvjeravam vas da ćete usprkos težini svojih grijeha primiti krunu slave. Sveti Franjo Saleški je rekao, najbolji način molitve je krunica. Papa Blaženi Pio IX rekao je, djeco, pomozite mi pobijediti zla koja muče crkvu i ljudsko društvo, ali ne mačem, nego krunicom. Među svim pobožnostima odobrenim od crkve, niti jedna nije bila povlaštena tako mnogobrojnim čudima kao pobožnost svete krunice. Dajte mi vojsku koja moli krunicu i ja ću osvojiti svijet. Sveti Ivan Vianney, zaštitnik svećenika, rijetko je viđan bez krunice u ruci. Papa Leo XIII. Napisao je 9 enciklika o krunici. Krunica je najizvrsniji oblik molitve i najučinkovitije sredstvo postizanja vječnog života. To je lijek za sva naša zla, korijen svih naših blagoslova. Ne postoji odličniji način molitve. Sveti Papa Pio X je rekao, krunica je najljepša i najbogatija milošću svih molitvi. To je molitva koja najviše dotiče srce Majke Božje i ako želite da mir zavlada u vašim domovima, neka obitelj moli krunicu. Papa Pio XI. Ako želite mir u svojim srcima, u svojim domovima i u svojoj zemlji, okupljajte se svake večeri kako biste molili krunicu. Neka ne prođe ni jedan dan bez krunice,
bez obzira koliko ste opterećeni mnogim brigama i naporima. Svetoj Jacinti i Franji, djeci pastirima u Fatimi, Gospa se ukazivala dok su molili krunicu. Gospa je rekla: "Ja sam kraljica svete krunice. Svaki dan molite krunicu kako biste isprosili mir svijetu." Sestra Lucija iz Fatime za krunicu je rekla: "Presveta djevica, u ovim posljednjim vremenima u kojima živimo, dala je novu djelotvornost moljenju krunice u tolikoj mjeri da ne postoji ni jedan materijalni, duhovni, nacionalni ili međunarodni problem koji se putem nje i naše žrtve ne bi mogao riješiti." Poglavar samostana upitao je Svetog Pija iz Pietrelcine: "Koliko krunica izmolite svakog dana?" Dobio je ovaj odgovor: "Mojim poglavarima moram kazati istinu, 34 sam izmolio." Kad bi pitali zašto toliko moli krunicu, rekao bi: "Ako je Gospa bilo gdje da se ukazala, uvijek živo preporučivala molitvu svete krunice, ne čini li ti se da za to mora postojati valjan razlog? Gospina krunica je oružje protiv zla svijeta danas. Sve milosti koje Bog daje, daje preko blažene djevice Marije." Sveti Pio iz Pietrelcine pred smrt je rekao: "Ljubite našu dragu Gospu i potičite i druge ljubiti je. Uvijek molite krunicu." Umro je s krunicom u svojim rukama. Majka Božja je rekla djeci u Fatimi: "Ja sam kraljica svete krunice. Molite krunicu svaki dan da biste izmolili mir svijetu i svršetak rata." Papa Pio XII rekao je: "Nema sigurnijeg puta da se zazove Božji blagoslov na obitelj od svakodnevnog moljenja krunice. Krunica je veličanstvena i univerzalna molitva za potrebe crkve, naroda i cijeloga svijeta." Papa Ivan XXIII 38 puta je govorio o kraljici svete krunice i svakodnevno molio cijeli ružari. "Krunica je veličanstvena i univerzalna molitva za potrebe crkve, naroda i cijeloga svijeta." Papa Ivan Pavao II: "Krunica je moja najdraža molitva, divna, krasna molitva, divna u svojoj jednostavnosti, divna u svojoj dubini. Kako li je samo lijepa obitelj koja moli krunicu svaku večer." Papa je proglasio godinu krunice 2002-2003, a na 25. godišnjicu svojega pontifikata napisao je apostolsko pismo Rosarium Virginis Marie, obogatio je krunicu sa otajstvima svjetla, evanđelje od Isusova krštenja u Jordanu do posljednje večere.